Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Ovih dana svi su na internetu poludili za japanskim cheesecakeom u kojem se nalaze samo 3 sastojka. Uvijek sam znatiželjna kad je u pitanju dobar kolač, pa sam ga odlučila i sama napraviti i vidjeti u čemu je štos. U današnjem videu pogledajte kako sam ga napravila. Za jednostavan kolač od samo 3 sastojka trebamo jaja, bijelu čokoladu i sir za mazanje. Natočila sam vodu u posudu i uključit ću je da se zagrije. Iznad ove kipuće vode stavit ćemo posudu u kojoj ćemo zagrijavati čokoladu da se otopi. Evo vidite, već se je počela lagano topiti. Čokoladu možete i narezati na manje komadiće. Još malo pa je čokolada skroz otopljena. Otopili smo čokoladu. Isključujem štednjak i stavljam čokoladu sa strane da se malo ohladi. Razdvojit ćemo žumanjke od bjelanjaka. Bjelanjke ću poklopiti sa vrećicom i staviti u frižider. Ponovno ću staviti vodu na štednjak, uključiti da se zagrije. Za to vrijeme malo miješam čokoladu da se prije ohladi. Vidite kako je fina, gusta. Voda se počela zagrijavati. Stavit ću čokoladu opet iznad i u nju dodati sir. Polako ću miješati da se dobije jednolična masa. Dobro promiješajte i ne dajte da bude bijelih grudica u smjesi. Ja ih imam još nekoliko. Kada nam se smjesa izjednačila, isključit ću štednjak i smjesu ću staviti opet sa strane. Pustit ćemo je da stoji 10 minuta. Dok nam se hladi smjesa sira i čokolade, napravit ćemo snijeg od bjelanjaka. Snijeg mora biti čvrst da ne ispada iz posude. Sad ćemo to probati. Evo ga. Ništa ne ispada. Znači dovoljno smo ga čvrsto zamutili. Sad ćemo sve sjediniti u posudi sa čokoladom i sirom. Prvo ćemo dodati jaja. I dobro to izmiješati. Evo ga, ovaj dio smo izmiješali. Sad ćemo malo po malo dodavati snijeg od bjelanjaka. Snijeg od bjelanjaka dodavat ćemo u više manjih porcija u žutu smjesu. Lagano samo preklapajte bjelanjke da cijela smjesa dobije mjehuriće. Sad ćemo dodati drugi dio bjelanjaka. Vidite kako je cijela smjesa puna mjehurića. Dodat ćemo novi dio bjelanjaka. Smjesa je spremna za pečenje. Kolač će se peći u posudi promjera 15 cm i s obzirom na to moramo iskrojiti papir za pečenje. Sa olovkom ću iscrtati dno posude. Evo ga. I
sada ću to izrezati sa škarama. Probat ćemo papir u posudi. Ovaj moj je malo veći, pa ću ga još malo iskrojiti da bude na samome dnu. Sad ćemo probati opet. Evo ga. Sad papir prilježe kako treba na dno posude. Od ostatka papira izrezat ću za stjenke posude. Nakapat ću par kapi ulja i rasporediti ih po dnu i stjenkama posude da nam se bolje prilijepi papir. I papir ću odozgo isto lagano proći sa uljem. Ovo radimo zato da nam je poslije kolač lakše odvojiti od posude. Namazali smo i ovu traku sa uljem i sad ćemo staviti po stranicama posude u kojoj ćemo peći kolač. Pazite da vam taj papir bude malo širi, odnosno duži od samih stranica posude da ga možete zalijepiti. Ovako. I sad unutra lagano nasipamo našu smjesu. Ovako. 2-3 puta lupite u podlogu sa posudom i onda je ovo spremno za pečenje. Rednu ćemo zagrijati na 170 stupnjeva. Evo. Stavljamo na podlogu u koju ćemo dodati toplu vodu. Stavit ću još malo vode. Ovako pripremljeno ide u pečnicu na 170 stupnjeva 15 minuta. Navila sam pečnicu da zvoni za 15 minuta. Nakon 15 minuta navijamo pečnicu na 160 stupnjeva narednih 15 minuta. Nakon što je pečnica odzvonila 15 minuta na 160 stupnjeva, isključujem pečnicu i ostavljam kolač u pečnici još 15 minuta, znači bez ikakve temperature. Pečnica je odzvonila posljednjih 15 minuta. Izvadit ćemo kolač i staviti ga na štednjak. Izvadit ćemo kolač na tanjur i pustiti ga da se hladi. Evo i samo ispadanje kolača iz posude je vrlo jednostavno. Pogledajte kako se lagano papir odvaja od kolača. Kad se kolač ohladi, ukrasit ćemo ga sa kokosovim brašnom i vanilin šećerom. U mlinac za kavu stavit ću malo vanilin šećera i 1 žlicu kokosovog brašna. To ću samljeti. Dobivena smjesa poslužit će nam za posipanje po kolaču. Prebacit ćemo dio smjese u cjedilo i onda ću sa cjedilom ukrasiti kolač. Tako da odozgo imamo bogati sloj kokosa i vanilin šećera. Kolač je spreman za serviranje. U ruci imam narezan jedan komad kolača. Nadam se da će vama biti fin kao i meni. Sad ću ga probati. Meni je jako fin.
Za dekoraciju sam odozgo koristila malo pekmeza od jagoda, pa ću probati i sa njime. Učinilo mi se kao dosta dobra kombinacija. Mogu vam samo reći da ovo neće biti posljednji put da spremam ovaj kolač. Ako se i vama svidio ovaj kolač, lajkajte nas, šerajte i pretplatite se na YouTube kanal Recepture kako bi vam i dalje stizali naši fini recepti. Bye!